Lijep pozdrav svim gledateljima, ovo je treći dio naše video serije pod nazivom eMS tutoriali. U ovom videu pokazat ćemo vam kako ispuniti aplikacijski obrazac i budžet. Ako još niste, preporučamo da prvo pogledate prvi i drugi dio eMS tutoriala, a linkove možete pronaći u opisu ispod ovog videa. Prije nego što počnemo ispunjavati aplikaciju, želimo vam dati par generalnih napomena i savjeta. Prije nego počnete, svakako proučite upute za prijavitelje, odnosno Guidance for Applicants i dokument pod nazivom Programska pravila o prihvatljivosti troškova. A prilikom ispunjavanja obvezno imate pri ruci aplikacijski priručnik koji vam daje detaljne upute za svako polje koje je potrebno popuniti u aplikaciji. Svi navedeni dokumenti dostupni su na našim programskim stranicama. I sada još par općih savjeta za popunjavanje aplikacije. Precizno odgovarate na sva pitanja. Pišite jasno i jednostavno. Pošljite maksimalni dopušteni unos broja znakova za pojedino polje. I na kraju odgovorite na sva pitanja u aplikacijskom obrascu. I sada možemo ući u projekt i početi sa popunjavanjem. Prvi tab koji vam se otvori je tab Project Summary. U tom tabu potrebno je prvo odabrati programski prioritet u sklopu kojeg ćete prijaviti vaš projekt. Odaberemo na primjer prioritet broj 1 i onda je potrebno u sklopu tog prioriteta odabrati specifični cilj koji vrijedi za ovaj prioritet. Specifični cilj je već sam definiran u eMS-u i njega jednostavno ovako kliknete. Nakon toga potrebno je odabrati, odnosno navesti naziv vašeg projekta i odabrati njegov akronim. Želimo naglasiti da je u tom slučaju jako bitno da dobro razmislite o nazivu i o akronimu, jer su to naziv i akronim koji će i kasnije vrijediti ukoliko vaš projekt bude odabran za financiranje. Nakon toga potrebno je odabrati datum početka i završetka provedbe vašeg projekta. Pritom imajte na umu da datum početka ne smije biti datum koji je raniji od datuma 30.5.2019. Zatim je potrebno popuniti polje Project Summary u kojem trebate upisati što i kako želite postići provedbom vašeg projekta. Želimo naglasiti da su upute za popunjavanje svakog polja uvijek navedene ovdje ispod samog naziva tog polja. A detaljnije upute možete vidjeti u aplikacijskom priručniku. To je sve što morate ispuniti u ovom dijelu, a sve ostale podatke će sustav generirati sam kako ćete ispunjavati sljedeće dijelove eMS aplikacije. Prije nego što pređemo na sljedeći tab, potrebno je uvijek stisnuti gumb Save kako bi se spremili svi podaci koji smo unijeli do sada. Bez toga postoji opasnost da vam se sve što ste do sad napravili izbriše. I sljedeći tab koji ćemo popuniti je tab Partners. Ovdje bih htio samo napomenuti da ove tabove nije potrebno popunjavati linarno. Vi možete skakati iz jednog na drugi kako god želite, znači možete aplikaciju popunjavati kako god želite, međutim mi ćemo za potrebe ovog videa sve skupa odraditi ovako po redu. Znači, u ovom tabu nalazi se popis partnera. Ovo su partneri koji smo mi već unijeli za potrebe ove prezentacije, a klikom na ovaj gumb New Partner dodaju se novi partneri. Mi smo za potrebe ove prezentacije znači dodali po jednog partnera iz svake zemlje sudionice programa. I sada na ovoj strani, osim što se dodaju partneri, potrebno je još ukratko opisati samo partnerstvo. To se napravi u ovom polju. I nakon što smo to napravili, možemo sada ući u jednog od partnera da vidimo što je sve potrebno popuniti za svakog od partnera. U ovom slučaju to je vodeći partner, znači ta uloga se odmah definira tu na početku. Znači radi li se o vodećem partneru ili o običnom projektnom partneru. I nakon toga zapravo trebate popuniti osnovne informacije o tom partneru, jednostavno popuniti što punite sve što od vas sustav traži. Ovdje valjda napomenuti da ukoliko želite dobiti predfinanciranje, ovo označite ovim klikom na ovaj gumb ovdje, I would like to receive advance payment. I ovdje, na primjer, se definira
stopa sufinanciranja. Sad sustav automatski po defaultu odredi stopu od 85%, međutim ukoliko je u vašem slučaju ta stopa niža, vi to naravno ovdje promijenite. I nakon što popunite sve osnovne informacije, potrebno je ovdje ukratko upisati još kompetencije tog partnera, treba je definirati njegovu i opisati njegovu ulogu u projektu i na kraju se opiše još eventualno dosadašnje iskustvo u provedbi EU ili drugih međunarodnih projekata. Nakon što smo sve ovo popunili, znači kliknemo opet Save, znači ili ovdje dolje, uvijek ili ovdje dolje ili ovdje gore. Znači možemo sada ovdje dolje, kliknemo Save kako bi se spremili svi podaci i onda pređemo na popunjavanje sljedećeg taba. Sljedeći tab koji ćemo popuniti je tab Project Description. Ovaj tab ima više podsekcija i prva sekcija koju ćemo popuniti, odnosno koju ću vam predstaviti, je sekcija Project Relevance. U ovoj sekciji vidimo više polja. U prvom polju je potrebno navesti sve teritorijalne izazove koje ćete adresirati vašim projektom. Zatim je potrebno opisati malo vašu prekograničnu suradnju, zašto je ona potrebna za postizanje vaših ciljeva. Project Approach, tu je potrebno detaljnije opisati sam pristup koji ćete koristiti za postizanje tih ciljeva. I na kraju je potrebno odabrati Cooperation Criteria, znači kriterije suradnje. Potrebno je odabrati barem tri, od čega su dva kriterija suradnje zadana, znači Joint Development i Joint Implementation, i onda vi nakon toga odaberete još barem jedan, znači Joint Staffing i Joint Finances, a možete naravno odabrati i oba dva. Sljedeća podsekcija koju ćemo predstaviti je Project Focus. Ovdje trebate navesti opći, odnosno glavni cilj vašeg projekta. Trebate odabrati indikator rezultata na koji se taj cilj odnosi. Ovaj indikator je već definiran u eMS-u. Trebate upisati očekivane rezultate projekta i trebate navesti specifične ciljeve vašeg projekta. Najviše tri specifične cilje možete odabrati. I na kraju ove podsekcije potrebno je opisati još sustainability i transferability, znači kako ćete rezultate projekta koristiti nakon što on završi i da li postoji neka mogućnost za transfer tih rezultata nekom drugom. Sljedeća sekcija je Project Context. U ovoj sekciji generalno trebate opisati na koji način se vaš projekt uklapa u različite politike na različitim razinama. Ovdje na primjer trebate opisati doprinos projekta EU politikama i strategijama, ovdje nacionalnim, regionalnim ili lokalnim strategijama, odnosno javnim politikama. Također je potrebno ovdje odabrati, odnosno pisati na koji način projekt doprinosi ostvarivanju barem jedne od ove dvije navedene EU strategije, znači EU Strategy for the Adriatic and Ionian Region i EU Strategy for the Danube Region, znači barem jedno trebate odabrati i opisati doprinos vašeg projekta, možete naravno i obje. I na kraju trebate opisati još takozvani knowledge potential, znači na koji način vaš projekt koristi postojeće znanje i na koji način on zapravo proizlazi iz već postojećih rezultata, na primjer nekih drugih projekata koji su se već provodili u tom području. Sljedeća sekcija su horizontalna načela. Znači vi trebate ovdje ukratko navesti na koji način će vaš projekt doprinijeti prvom horizontalno načelo, to je održivi razvoj. Drugo načelo su jednake mogućnosti i suzbijanje diskriminacije. I treće načelo je jednakost između muškaraca i žena. Znači za svako od tih horizontalnih načela kratko opisati na koji način će vaš projekt dati svoj doprinos. I na kraju ovog taba još Project Risks, znači rizici. Ovdje je potrebno navesti sve rizike
koji mogu eventualno ugroziti provedbu vašeg projekta i ukratko je potrebno opisati na koji način planirate ublažiti te rizike ukoliko do njih dođe. I nakon što smo popunili sve u ovom tabu, kao što uvijek, kliknemo Save kako bi se spremili svi podaci i možemo ići dalje. Sljedeći tab koji ćemo popuniti je tab Work Plan, a u tom tabu je potrebno opisati detaljnije sve vaše projektne aktivnosti. Kao što vidimo, ovdje imamo već navedene sve takozvane work package, odnosno radne pakete, znači work package preparation, management, implementation, communication i investment. Prvo možemo, znači work package, implementation, management i communication su obvezni, a work package i preparation i investment su opcionalni, s obzirom na to hoćete li imati pripremne troškove i troškove zatvaranja, znači u tom slučaju popunjavate work package preparation, odnosno hoćete li imati nekakve investicije, odnosno radove u sklopu vašeg projekta, u kojem slučaju popunjavate work package investment. Možemo za početak otvoriti work package preparation. Ovaj work package sadrži zapravo samo tri glavne elemente koji su zajednički svim work packageima ovdje u eMS-u i koje popunjavate u svim work packageima. Prvo, dakle, trebate navesti kada ovaj provedba ovog work packagea počinje i kada završi. Onda na kraju trebate odabrati partnere koji će biti uključeni u provedbu ovog work packagea. Na primjer, možemo odabrati u tom slučaju sva tri partnera. I na kraju trebate opisati ukratko summary, znači sažetak ovog work packagea. I to je to. Znači, ove tri stvari trebate popuniti kod svih work packagea. Nakon što smo to popunili, kliknemo Save ili ovdje, znači ili tu gore. I vratimo se na work package list. Sljedeći work package koji ćemo popuniti je work package implementation. Ovdje trebamo, dakle, slično koji prije, odabrati koji partner, trebamo odabrati sve partnere koji će biti zaduženi za njegovu provedbu. Znači, mi opet možemo ovdje odabrati sva tri partnera. Potrebno je opisati kratak sažetak, summary, ovog work package-a. I zatim je potrebno navesti projektne outpute, znači projektne outpute koji će zapravo proizlaziti iz tog work package-a, iz provedbe aktivnosti u tom work package-u. I trebate ovdje, nakon što navedete naziv i opis tog outputa, trebate odabrati programski output indikator ovdje. U sustavu su ti indikatori već zadani, čijem ostvarenju će ovaj output koji ste odabrali doprinijeti. Znači, barem jedan output koji odaberete se treba odnositi, treba imati direktni utjecaj na ostvarenje barem jednog programskog output indikatora. I tu, ukoliko imate više outputa, samo kliknete gumb Add Project Output i na isti način koji ovdje njega upišete i odaberete output indikator na koji se odnosi. I ovdje, zaboravio sam reći, je potrebno navesti i količinu, znači u kojoj mjeri će on doprinijeti ostvarenju tog indikatora. I ovdje navedete i datum njegovog ostvarenja, tog outputa, za svaki output, znači navedete datum. Onda zatim navedete target groups, znači ciljne skupine na koje će utjecati aktivnosti ovog work package-a. Znači ovdje možemo odabrati više njih, one su također već zadane u sustavu, ovako samo klikanjem, znači možemo odabrati, evo sad par smo ih već odabrali, može biti još par njih, one se tu navode kako ih biramo i ovdje zapravo opišemo na koji način će te ciljne skupine imati, ajmo reći, benefite od provedbe tog work package-a. I onda je potrebno navesti aktivnosti, sve aktivnosti u ovom work package-u, znači svaki work package, pogotovo ovdje obvezni naravno, mora imati barem jednu aktivnost. Ovdje se navodi naziv
aktivnosti, opet početak provedbe i završetak provedbe i svaka aktivnost, ovdje se znači opiše, opis, deskriptivni opis same aktivnosti i svaka aktivnost treba imati barem jedan deliverable, znači vi trebate može imati jedan ili više deliverable-a. Ovdje sa tim gumbom add deliverable se oni dodaju, znači add deliverable, i vi trebate, svaki deliverable trebate definirati njegov naziv, opet definirati neku ciljanu vrijednost, ovisno o tome kakva je sama narav tog deliverable-a, i trebate navesti mjesec kada će on biti isporučen, ajmo reći tako. I ovdje trebate isto deskriptivno opisati taj deliverable. I ovako zapravo samo dodajete aktivnosti, na primjer add klikanjem na gumb add activity dodaje se nova aktivnost, vidite ovako, i onda klikanjem na gumb add deliverable otvori vam se mogućnost za opis novog deliverable-a i onda tako dalje, znači koliko god aktivnosti ćete imati, odnosno koliko god deliverable-a će svaka od tih aktivnosti imati. Naša preporuka je svakako da nemate previše aktivnosti, da ih nekako smisleno grupirate kako bi izbjegli da je preaktivan neko nepregledno more aktivnosti, međutim to je samo preporuka, naravno vi možete imati i puno aktivnosti ako smatrate da je to smisleno. I kliknemo save i vratimo se tu na work package list. Sada ćemo vam prikazati još work package investment. On je jako sličan kao što jako sličan work package implementation koji smo upravo predstavili, s tim da on ima još par stvari koje su specifične baš za sam investment. Znači to su lokacija, znači tu trebate navesti samu lokaciju, točnu lokaciju gdje će se ta investicija, odnosno gdje će se ti radovi odvijati. Trebate navesti rizike koji su povezani sa tom investicijom, odnosno radovima. Trebate također navesti svu dokumentaciju koja je potrebna da bi se ta investicija ostvarila. Ovdje valja samo naglasiti da vi tu dokumentaciju ne trebate još prilagati prilikom prijave vašeg projekta, to se prilaže tek u slučaju da ste odabrani za financiranje prije samog potpisivanja ugovora. Znači za sad trebate samo navesti o kojoj dokumentaciji se radi. I trebate također navesti ownership, tko će biti vlasnik te investicije, odnosno tog nekog, na primjer, objekta koji ćete sagraditi i na koji način ćete osigurati da će ta investicija imati svoj život i nakon što završi provedba vašeg projekta. I to je zapravo to, to su specifičnosti vezane uz taj work package i zatim je sve jako slično kao i u slučaju work package-a implementation, znači trebate definirati outpute, znači target groups, i onda aktivnosti vezane uz investment. I to je zapravo to. Ovdje se opet dodaju deliverable, na primjer, i tako dalje. Znači jako slično kao u slučaju work package implementation. I nakon što sve popunimo, kliknemo save i vraćamo se opet na work package list. Mi vam sada podrobno nećemo prikazati kako se popunjavaju Work Package Management i Work Package Communication, s obzirom da je popunjavanje jako slično kao u slučaju Work Package Implementation i Work Package Investment, tako da to je za sad to. Sljedeća podsekcija u ovom tabu je podsekcija Target Groups. U ovoj podsekciji trebate, znači sustav vam ovdje već detaljno, sustav vam tu već pobroji sve target grupe koje ste odabrali prethodno i vi trebate samo dati kratak opis svake od tih target grupa i navesti target value, znači koji to broj target grupa koji će biti obuhvaćen provedbom vašeg projekta. I to je to. Kliknemo save
I na kraju je tu još zadnja podsekcija koja se zove periods. Ovu podsekciju zapravo generira sam sustav, vi ne trebate ovdje ništa dodavati. Valja samo naglasiti da u slučaju da ovdje u project summary promijenite ili datum početka ili datum završetka provedbe vašeg projekta, da je potrebno samo kliknuti ovaj gumb Recreate Periods kako bi sustav zapravo na novo definirao periode za sve vaše aktivnosti. I to je zapravo to. Ako ne mijenjate datum početka ili završetka, sve ovdje zapravo sustav generira sam. I nakon toga, kao što i uvijek, kliknemo Save i zapravo smo gotovi sa popunjavanjem ovog taba. Sljedeći tab koji ćemo popuniti je tab Project Budget. Ovaj tab se također sastoji od više podsekcija, od kojih je nekako najvažnija ova sekcija Partner Budget, u kojoj zapravo se definira najveći dio vašeg budžeta. Znači, kliknemo na ovu podsekciju, ovdje nam se odmah pojavi popis partnera koji sustav generira automatski i onda klikom na ovaj gumb Define Budget za svakog od partnera počnemo sa unosom podataka za proračun za tog partnera. Znači ovako kliknemo Define Budget i ovdje zapravo se nalazi nacrt tog našeg budžeta. Mi ovdje se nalazi, vidimo gumb Enable Staff and Office Administration Flat Rates. Klikom na ovaj gumb mi omogućimo flat rates, znači omogućimo da vi ili za troškove osoblja ili za administrativne troškove ili za i jedno i drugo koristite flat rates. Znači kliknemo na ovaj gumb, tu kliknemo OK i ovdje odaberemo želimo li imati flat rate staff ili office ili oboje. Mi smo sad odabrali oboje i ovdje definiramo stopu tog flat rate-a koji želimo za svaku od tih kategorija. I nakon što smo to definirali, možemo početi sa unosom podataka u budžet. Nakon što smo popunili budžet za svakog od partnera, potrebno je klikom na ovaj gumb definirati i iznos sufinanciranja. Znači kliknemo ovaj gumb Define Contribution. Ovdje nam sustav već sam generira sve potrebne podatke, a mi moramo, znači ovaj iznos koji se nalazi ovdje,
jednostavno kopirati u ovo polje tu. Znači možemo sad to napraviti ovako i ovo je zapravo sve što je potrebno ovdje napraviti. Jedino u slučaju da će vaš projekt sufinancirati još neka druga institucija, znači ne samo vi, odnosno ne samo vaši partneri, nego još neka druga institucija, kliknemo ovaj gumb Create Partner Contribution, ovdje navedemo naziv te institucije, ovdje definiramo radi li se o privatnom ili javnom tijelu, primjer public, i ovdje definiramo iznos kojim će ova institucija sugerovati u sufinanciranju, na primjer ovako. I to je to. I na kraju, kao što i uvijek, kliknemo Save. I to je to. Nakon što smo popunili budžete i doprinose sufinanciranja za svakog od partnera, prelazimo na sljedeću podsekciju, a to je Activities Outside Program Area. To je ova sekcija, odnosno podsekcija. Ovdje je potrebno navesti sva geografska područja na kojima će se provoditi projekt. Ovdje se, to se označava znači, klikanjem na ovaj popis tu, za svaku od tu popis uključuje znači, sve jedinice regionalne lokalne samouprave i sve države sve jedinice programa. Ovdje se to ukratko opiše. A ukoliko će vaš projekt uključivati određene aktivnosti koje će se provoditi izvan programskog područja, to navedete ovdje, znači skroz na kraju ove podsekcije Activities Outside the Program Area. Ovdje znači ukratko opišete te aktivnosti i ovdje definirate sam budžet tih aktivnosti. I nakon što smo to napravili, mi smo tu isto također već označili neke od tih geografskih područja, kliknemo naravno Save i možemo prijeći na sljedeću podsekciju Purchase of Land ukoliko vaš projekt uključuje kupnju nekog zemljišta. To se navede ovdje, znači ovdje opišete ukratko o kakvom zemljištu je riječ. Ovdje se definira budžet i zapravo klikanjem na ovaj gumb Add Purchase of Land ukoliko se radi više zemljišta koje ćete na primjer kupiti ovim gumbom, znači se definira se doda još novo zemljište. I opet kliknemo Save. I na kraju je tu jedna zadnja podsekcija Project Budget Breakdown. Ovdje se zapravo sve generira putem sustava, znači eMS generira sve, tu vi ne trebate ništa. I isto zapravo vrijedi i za ovaj sljedeći tab, znači Project Budget Overview. Tu se radi samo o pregledu proračuna po različitim parametrima i ovdje vi također ništa ne popunjavate. I zadnji tab koji ćemo popuniti je tab Attachments. U ovom tabu, znači klikom na ovaj gumb Upload, uploadirate sve attachmentse koji su obvezni dio vaše prijave, znači uploadate ih potpisane i skenirane. Sad možemo pokazati, na primjer, kako to izgleda. Znači, kliknemo ovako Upload, odaberemo, na primjer, jedan dokument, Open, i jednostavno se ovaj dokument već nalazi uploadan ovdje na tom popisu. Ovdje valjda samo naglasi da sustav podržava sve uobičajene datoteke koje vi inače koristite, i da svaka datoteka može biti velika do 10 MB, što bi trebalo biti sasvim dovoljno za sve dokumente koje ćete priložiti. I ovime smo zapravo popunili cijelu aplikaciju, to je to. To je to zapravo što se tiče ovog videa. Nadam se da smo vam pomogli i vidimo se u sljedećem video iz našeg tutoriala. Je to to?